Posljednje nedjelje u maju 1992. godine pred ovom školom se organizovao turnir. Oko 60 mladića u patikama sanjalo je svoje dječačke snove, koje je prekinula dojava o napadu agresora na Brezu i Misoču. Ništa ih nije pokolebalo da odbrane svoju domovinu, čast i vjeru. Ušli u kamione, u patikama, u slabo obučeni i tako dalje. Otišli i dali zakletu dragom Bogu da će braniti svaki pedalj ove zemlje od agresora, i oni su otišli. Od tih 60 je 5 došlo u tabut od tih dobrovoljaca. Ali evo onaj, tu smo skupa svi da odajemo dužno poštovanje, da ih se sjećamo, da nas, i da poštujemo normalno i njihove članove koji su ostali iza njih i koji neće nikad dozvoliti ni organizacija Porodica Šida, ni općina, ni Medlis posebno islamske zajednice Kakanj da se ovo zaboravi. Mi ćemo istrajati dok smo mi živi, a prenosimo generacijama mlađim. Bez obzira na pandemiju koronavirusa ne smijemo dozvoliti da se ovakva mjesta i datumi ne obilježavaju, kaže načelnik, i općina to radi u kontinuitetu. 72 imena na ploči nas obavezuju na to. Šta je to što je ovih 72 čovjeka sa područja, sa područja općine Kakanja, ali mjesta Brnjic, šta su dali da bi danas mi mogli normalno hodati, funkcionisati, živjeti slobodu? Moramo govoriti mlađima. Ne učimo u školi dovoljno. Maltene i škole su nam izbacili onu istoriju koja zaista jeste. Mi moramo tražiti nove načine u suradnji općine Kakanj, civilne vlasti, sa međusobom islamske zajednice. Posebno veliki teret je na organizaciji Porodica Šehida poginulih boraca i drugih boračkih organizacija i udruženja da učinimo korak više, da tu priču oslobodilačke borbe, a agresije, o kojoj ovo više nije oružani sukob, ovo je bila agresija, da o tome pričamo i da novim generacijama govorimo kako i na koji način. Ako se ne budemo toga držali, ako ne budemo prenosili, bojim se da situacija nije dobra i da se ove stvari dešavaju previše često na područjima Bosne i Hercegovine. Mi smo ovdje prije svega da se mi nadahnemo. Sjećajući se njih, mi sebe nadahnjujemo, a usput i podsjećamo na obavezu emanata koji su ostavili i za sebe, a to je da se borimo za slobodu, za pravdu, za jedinstvo i tako dalje. To je nešto od čega ne smijemo stupiti. Odstupanje od ovoga i pravljanje određenih razdora, frakcija, neuvezanosti i tako dalje, nedjelotvornosti, dakle, i tako dalje, i države, i časti, i dostojanstva, i vjere i tako dalje, znači odstupanje od njihovog puta, ja bih kazao, izdaja njih, iznevjeriti ono zašto su oni dali svoje živote. I zbog toga ja mislim da smo mi ovdje da se nadahnemo, da se podsjetimo da sebe i druge, da se učestimo na tom putu jedinstva, ja bih kazao, jedinstvene odbrane, i da preuzmemo matricu ili formu kako se dolazi do uspjeha. Zajedno, jedinstveno, potpomognuti iz sredine, iz desna i sa lijeva, tako možemo uspjeti i tako možemo savladati sve prepreke, a svakako učiniti zadovoljne sebe, posebno generacije koje dolaze iza nas. Porodice šehida nikada neće odustati od dolaska na mjesta koja ih podsjećaju na njihove najmilije. Bez obzira na godine koje prolaze, tuga ih slomi i glas im zadrhti. Moj babo Rahmet Kokić Zajke Rahman, tako njegovo tu isto ime. Mi smo inače odavde sa ovog kraja, trenutno ne živim, ali dolazimo tu, šta ja znam. Ovo sam baš lično, sam ja ovaj spomenik nedavno, tu sam pokosio, dođem, dovedem dijete, obilazim i naravno. Ovi spomen česme su svjedoci jednog vremena kada se krvlju i životima branila država i sve što je sveto. I bez obzira na ljude, okolnosti i sve ono što vrijeme i ljudi u njemu nose sa sobom, ostaće dok je svijeta i vijeka. Šehidi uživaju u svojim počastima, a na nama je da čuvamo emanet slobode koji su nam ostavili na dostojanstven način, nikako drugačije.